svakom trenutku. Od svih stvari nad kojima ovaj čas možeš poduzeti akciju, poduzmi onu akciju koja ti taj čas pričinjava najveće veselje, radost, znatiželju. Nije pitanje rezultata. Pitanje je procesa. Pitanje je da ti budeš u visokoj vibraciji cijelo vrijeme, da ti uživaš u procesu, da to će te na najbrži mogući način dovesti do toga da počneš i doprinositi. I radiš to dokle god možeš, najbolje što možeš, bez ustručavanja, s punim poštenjem, naravno. Zašto s punim poštenjem? Zato što znaš da ništa nije slučajno. Da je sve sinhronicitetno. Svi izazovi su interni, nisu eksterni, tvoji su, da tebi su dani da ih riješiš, da bi ti bio bolji, ne da bi svijet bio bolji, da bi ti bio bolji. Kad ti budeš bolji, svijet će biti bolji. Ali ne ide obrnuto. Ne možeš učiniti svijet boljim. Kad svijet bude bolji, ja ću se malo opustiti. To se neće dogoditi. I to sve skupa radiš bez ikakvog inzistiranja na bilo kojem rezultatu, uspjehu ili nagradi, jer to je ono što te drži zapravo u nižim vibracijama. To je nerazumijevanje da se radi o procesu, a ne o rezultatu. I ovaj više savjet kako ostati u visokoj vibraciji kad stvari krenu na neočekivano loš način. Znači, vi ste mislili da će ispast dobro, ali nije ispalo najbolje. Samo tome pridjeliš pozitivan predznak. Kako uzbudljivo, kako zadljivljivo. Znam da ništa nije slučajno. Znam da je sve sinhronicitetna orkestracija. Znam da ovaj izazov ne bih dobio da ga nisam na neki način prizvao i da ga nisam u stanju adresirati. Znam da će me on naučiti, da će mi on ukazati na neke dijelove mene na kojima još ima prostora za napredak i zato se veselim svemu tome i hvala tom u navodnike neuspjehu, zato što će on postati stepenica na putu mog uspjeha.